Eto, ja sam prvi puta ovdje, ali sam oduševljen programom koji sam vidio, tim bogatstvom i kulture i duha ljudi koji žive ovdje. I drago mi je da sam mogao udjeliti te dan radosti, dva dana radosti zajedno s vama i želim vam i u buduće veliki napredak, da svi oni koji su porijeklom iz Hrvatske, koji su se pred gotovo 5 stoljeća već ovdje proselili, da i dalje pronose tu kulturu koju su ponijeli iz svojih ognjišta među narode, među kojima sada žive i zemlje koje su im sadašnje domovine. Želim svima dobro zdravlje, da se svi zajedno kao istinu braća međusobno poštujemo, ljubimo i da zajednički radimo na zajedničko dobro svih koji živimo u ovoj Europi koju se mi nadamo kao Hrvati da ćemo ući.